Od Čakovca prema Zagorju, to nam je plan. Što reći o Zagorju što se još ne zna? Pa možda to da se podno planine Ivančice nalazi jedno malo mjesto Ivanec koje broji nešto više od 5000 stanovnika, a od tih 5000 samo njih 137 izjasnili su se kao poljoprivrednici. Dosta neobično jer područje Ivanca nije baš neki hrvatski Rur pa da su svi zaposleni u industriji. Ima industrije, nije da nema. Par stotina radnika radi recimo u tvornici alatnih strojeva ITAS, koja je jedna dosta čudna tvornica. Što je specifičnost ove tvornice? Specifičnost ove tvornice današnje da su vlasnici radnici u 100% iznosu. Prije 2 godine radnici su smijenili koga? Direktora. Jel? Zašto? Da. Pa zato jer nije valjao. I opet će ako neće valjati. Tako je. A kako ste vi to uspjeli? Da tvornica bude u radničkim rukama? Pa uspjeli smo radi toga, postavili smo si cilj još 2004. godine, kad smo vidjeli da nam kasne plaće, da nas pljačkaju, da nam uzimaju novac iz naših džepova, privatni vlasniki. I nakon 2 otkaza jednostavno ja i sa ekipom odlučio sam da stanemo tome na kraj. Nije bilo lako, bilo je teško, krvavo je bilo, mogu reći, čak i štrajk glađu. Samo dobijete struju da možete proizvoditi i raditi, dakle nije bilo partnera, nije bilo proizvodnje, nije bilo ničega. Ko je sve bio protiv vas? Tadašnji župan? Pa da. Članovi nadzornog odbora? Poimence? Da, pa župan je bio u ono vrijeme Radimir Čačić, koji ja sam na razgovoru kod njega da vidi šta se događa u firmi, da 250 radnih mjesta odlazi k vragu, da vidimo, da se nešto poduzme. Međutim, ja sam bio istjeran iz njegovog ureda zajedno sa njegovom tajnicom, to moram reći, i nazvao me radničkim smećem, jer sam ja, recimo, po nekim prosvjedima koje smo radili vrijeđao njega, međutim, nikad nisam spomenuo njegovo ime i prezime. Je li ovo ovdje u Ivancu radničko samoupravljanje? Da, mogu kategorički to tvrdim, iako prema današnjim redovima mi to zovemo Hrvatsko radničko dioničarstvo, ali ga nema. Nema ga, ja ne znam za primjer gdje su radnici 100% vlasti. Je li zbog toga i Tito ovdje? Pa Tito je zbog toga jer je on metalac bio. Šta vam kažu kad dođu u posjet ovdje, kad vide Tita? Pa svi se čude, svi slikaju zbog čega to gore. I normalno pitanje je, Varga, zašto to gore? Pa ja rekao, pa vi koji ste stariji još i od mene morate znati on vi metalac, a onda mi metalce uvijek držimo kao svoju braću.